Poštovani veliki i mali gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje vaše emisije. Vjerujemo da većina vas već debelo uživa u ljetnim mjesecima, no jedan dio mladih Zaprešćana još uvijek je u svome gradu. Pogledajte što se radi u Fotokino videoklubu Zaprešić. I dok većina školaraca opušteno uživa u školskim praznicima, bilo na moru ili dječjim igralištima, dio njih ipak je odlučio ostati pred svojim računalima. Ali ne, nije riječ o igranju igrica ili Facebooku, već o pravom filmskom stvaralaštvu. Fotokino video klub Zaprešić i ovoga je ljeta otvorio vrata svim mladim zaljubljenicima u film. A ovako to izgleda kada se prime posla. Kad dođu djeca ovdje na samu radionicu, onda krećemo i kod početka, znači od razreda ideje. Ove godine smo potrošili čak 3 dana dok smo smislili neku priču, jer ono što smo imali na početku na kraju nije bilo zanimljivo, pa smo, odnosno oni su mijenjali dok nismo došli do nečega. Nakon ideje slijedi razvijanje animacije. Znači izradu likova, izradu scena, sam animirani dio, po kadrovima, po scenariju i na kraju iza toga dolazi montaža slike, pa snimanje zvuka i montaža zvuka sa slikom i tako dalje. No ovoga ljeta djeca su bila posebno kreativna, pa su umjesto samo jednog filma na kraju nastala 2. Obzirom da smo bili vrlo brzi, odnosno vrlo plodotvorni, nakon same animacije, odnosno dok smo još radili animaciju, već se počelo razmišljati o igranom filmu, tako da su i onda opet smislili još jednu ideju za igrani film. I evo ga, zadnjih 4 dana snimamo taj igrani film koji je isto tako u postupku montaža. Mi smo se našli u prostoru Fotokino video kluba upravo za vrijeme montaže. Ja sad montiram film, slažem kako treba po redu ići. I na kraju ćemo napraviti kao da likovi nestanu i to je to. Dobro, i evo koliko vam je zahtjevan taj proces i posao montaža? Pa nije baš teško, ali moraš se naviknut s tim kaj da klikneš. Dečki i cure montiraju zanimljiv igrani film, točnije hororac. Dakle, bila je ideja da bude igrani, neki su htjeli da bude animirani ili igrani, ali nismo imali dovoljno vremena da napravimo animirani, pa smo se odlučili za igrani. Onda smo predložili da bilo bi fora da napravimo hororac. Onda smo vidjeli fotoaparate, pa je stinula ideja da radimo serijskog fotografa koji slika ljude i oni ostanu zarobljeni u fotografijama. Svi polaznici sudjeluju u kreiranju filma, bilo da je riječ o glumi, montaži, snimanju ili scenariju. Pa ima nas par koji nisu htjeli biti glumci, pa su onda ili kamerman ili koji su trebali nositi opremu ili tako, koji su trebali snimati ili zvuk. Znači svi radite sve praktički na filmu? Da. Na filmu Serijski fotograf radilo je čak 14 osnovnoškolaca, a film su razvili i dovršili za svega nekoliko dana. Iako su neki od njih već iskusni filmaši, ovaj posao, kao i svaki drugi, ima svoje lakše i teže zadatke. Pa najteži mi je dio gluma. Zašto? A ne znam, znam biti sramežljiv i takve stvari me smetaju. A najlakši dio? Snimanje. Najteži? Pa malo snimanje glasova za animirani. Zašto? Pa ne znam, nije mi baš tako išlo. A najlakši dio? Najlakši, pa svi su dobri. Pa može najlakše čak snimat, ali ima i tu svoj poteškoća koji montiranje. Koliko vam je teško, na primjer, ili lagano napraviti scenarij cijeli? Pa ovisi, ako ima neku ideju, uvijek možemo mi razgraditi, pa može u jedan dan, a ako nemamo baš ništa, može to trajati puno duže. Da cijeli proces nastanka filma može biti zanimljiv i manje zanimljiv, slaže se i voditelj kluba Jadranko Lopatić. Svaki dio posla u cijelom tom procesu nastajanja filma ima svojih zanimljivih i manje zanimljivih stvari, odnosno ovisno o tome kako se pristupi, tako da i samo snimanje i montaža, postprodukcija i sve ostalo ima
svojih čari, nedostataka i mana i teških stvari, zanimljivih stvari i tako. No uz kreativnost i upornost na kraju ipak nastane skladna cjelina slike i zvuka, a ovi mladi ljudi mogu se pohvaliti još jednim filmom iza sebe, iako im je tek 10 ili 12 godina. Ako se i vi želite okušati u stvaranju animiranog ili igranog filma, vrata Fotokino video kluba uvijek su vam otvorena. U Centru za mladež Zaprešić tradicionalno se odvija ljeto u Zaprešiću. Mi smo posjetili povijesnu radionicu, a vi pogledajte o čemu je riječ. Ljeto u Zaprešiću tradicionalno se odvija i u Centru za mladež. Među brojnim kreativnim radionicama ovog srpnja na meniju se našlo nešto sasvim novo. Riječ je o povijesnim igraonicama, a 15-ak polaznika kroz igru, druženje i zabavu uči o povijesti. Danas smo prošli nešto osnovno o Rimu. O Rimu sveukupno, nismo se samo fokusirali na pojedine dijelove kraljevstva carstva, nego smo onako općenito. I malo smo igrali njihove igre, znači igre koje su se djeca njihove dobi tada igrala. Tako su cure i dečki iz prve ruke naučili kako su nekad izgledale igre. Pa svidjela mi se kad smo igrali rimske igre. Bacamo recimo kamenčiće u neke posude, neko uzme nekoliko grašaka, graha i onda se drugi pogađa. Nisam ništa nova naučila zbog toga što zato što idemo sad stači u 7. razred, pa ja sam sve to učila zapravo. Jedna igra se zove bacanje prstiju. To smo igrali tu unutra, a vani smo igrali neku igru s nekakvom strelicom i bacanje žirove i kamenčiće u orahe i kamenčiće u posudice. A ovako u praksi izgledaju navedene igre. Ideja je kronološki proći sva povijesna razdoblja, pa svaki dan predstavlja novu povijesnu avanturu. A kako je dobro poznato da igra može biti odličan način za stjecanje novih znanja, voditeljica igraonice ima samo riječi hvale za svoje polaznike. Koliko sam shvatila, zapravo oni su dosta dobro već upućeni u neke stvari, pogotovo i malo stariji, s ovima malo mlađima, znači prvi, drugi, treći razred, malo manje znaju, ali osnovne stvari zapravo već poznaju. S tim da ovi stariji već onako već i pada u riječ, znaju, žele pokazati da zapravo su oni nešto prije toga i naučili u školi, ali znači uglavnom kroz igru mislim da puno toga usvajaju ovi mlađi. Mi smo se odlučili sami uvjeriti u njihovo znanje. Znači, Nefertiti je bila najljepša žena i žena jednog poslodavca, a Kleopatra faraon. Egipćana, da, faraonku, onda znam ovoga Keopsa, Tutankamona, Kleopatru. Svidjela mi se tu na radionici, najviše su mi se svidjele neke legende o Egiptu. Kroz radionicu naziva Vremeplov tragovima starog svijeta, do sada su učili o Rimu i Egiptu, no svakako neće ostati na tome. Probat ćemo na plastelinu raditi replike Baščanske ploče, s tim da će oni pisati opet nešto o sebi, znači što ih zanima u životu. A zadnji dan, znači u petak, bi trebalo nešto reći o hrvatskim plemičkim obiteljima i radit ćemo osnovna pravila heraldike, odnosno oni će probati sami izraditi svoj grb, znači grb svoje obitelji. Ljeto je dugo i toplo, a možemo reći da su takve i radionice Centra za mladež. Svatko može pronaći nešto za sebe, a više o informacija pronađite na web stranici centra. Upravo mi se u najavu ubacio pas, a vi u nastavku možete pogledati kako je izgledala biciklistička edukacija u osnovnoj školi Ljudevita Gaja. Vožnja biciklom iziskuje koncentraciju i vještinu. U to su se mogli uvjeriti učenici osnovne škole Ljudevita Gaja,
koji su svoje biciklističke sposobnosti okušali na poligonu. Koliko se važnosti u školi stavlja na edukaciju djece u prometu, vidi se i iz toga da će jedan učenik predstavljati Zaprešić na državnom natjecanju u Zadru. Pa, nisu bila teška, sam trebala gledati sliku i pozorno gledati znakove i može se napisati čak 100% ako se potrudiš. A na poligonu to isto ima i sreće, i malo je trema, pa onda nekad srušiš nešto. Pa. Biciklisti i pješaci najugroženiji su sudionici u prometu. Kako bi se poboljšalo stanje sigurnosti na cestama, pogotovo djece biciklista, osmišljena je edukativna akcija u suradnji s osnovnom školom Ljudevita Gaja, policijske postaje Zaprešić i biciklističkog kluba Bumbar. S policijskom postajom Zaprešić, s kojom inače imamo jako dobru suradnju, rade s nama i u sklopu školskih preventivnih programa. Za 4. razrede sajam mogućnosti, za 6. razrede roditeljske sastanke i sate razrednog odjela i isto tako ove školske godine smo dogovorili za 5. razrede poznavanje prometnih pravila. Evo, vidjeli ste da idemo na državno natjecanje sigurno u prometu s našim učenikom Antom Đerekom i tome se jako veselimo. Osim poligona, djeca su imala priliku saznati kako se ponašati u prometu i kojih se važnih pravila moraju pridržavati. Uvijek treba da imaju kacigu na glavi, znači opreznost u prometu, obavezno gledati preko zebre, znači sit sa bicikla dole, pored bicikla proći, paziti znači na automobile, paziti općenito znači na sebe. A za vožnju biciklom uskoro će biti potreban i vozački ispit. Pa dobro, to možemo tako nazvati pod navodnike, vozačku dozvolu, to se zove uvjerenje, odnosno potvrda o osposobljenosti da je prošao taj program. Eto, mi se godinama nadamo, jer to je trebalo odavno donijeti taj pravilnik, međutim nije, ali sve naznake su da će uskoro to biti donijeto, da će to biti regulirano zakonski. A do donošenja pravilnika organizatori se slažu da slične edukacije treba i dalje provoditi. Na ovaj način djeca u zabavu uče, ali se i animiraju na bavljenje biciklizmom. Pa eto, vidite, i sami njima je to zanimljivo što se tiče samog školskog sata, jer unutar školskog sata vršimo tu edukaciju, a i na zraku su, a vidimo da su veseli da vole biciklizam, što je i nama drago, da je nešto i nauče, a i da se mnogi možda počnu baviti biciklizmom. Za tjedan dana planiramo isto takvu akciju u osnovnoj školi Antona Augustinčića, a onda ćemo vidjeti kako će biti rezultati, pa ćemo na jesen vjerojatno nastaviti dalje po drugim školama. A da je oprez potreban pokazuje i podatak o 11 prometnih nesreća s biciklistima na području Zaprešića u prva 4 mjeseca ove godine. Na sreću bez smrtnog slučaja. Zato i u prometu pamet u glavu, a kacigu na glavu. I naravno, pazite jedni na druge. Još koju minutu bavit ćemo se sportom. U nastavku možete saznati što je to street workout. Jedan tjedan ima 7 dana, a Antonio, Ivan i Tomislav vježbaju čak 5 dana u tjednu. No nećete ih naći na skupim i glomaznim spravama u teretani, već na street workout vježbalištu kod srednje škole. Street workout vrsta je treninga, ali i sportske discipline i vještina koja je svojevrsna kombinacija gimnastike i akrobatike. Ovako izgleda nekoliko vježbi. Zanimljivo je da vježbaju u svim vremenskim uvjetima i tijekom svih godišnjih razdoblja. S obzirom da se radi o načinu vježbanja koji je bez obzira na uvjete, jer je vani i radi se sa svojom tjelesnom težinom, sasvim je nebitno kad, da li je ljeto, da li je proljeće, jesen ili zima, pravilo uvijek se dolazi. Dolazimo, evo, kiša, snijeg, ali to je ono,
borbe, da, način života jednostavno, ne mre se protiv toga ovoga. Dečki su teretanu zamijenili vježbanjem na otvorenom, što nosi mnoge prednosti. Razlika je najviše u tome što kad radi cijelo tijelo, rade više mišljnih skupina. Radi više mišljnih skupina. Dok u teretani se manje više radi uvijek izoliranim pokretima. Tijekom vježbanja radite sa vlastitom težinom i snagom. To možda daje odgovor na činjenicu da ovakva tjelovježba ne privlači toliko cure koliko dečke, no svi mogu uspjeti, i mladi i stari, i cure i dečki, kažu nam zaprišićki street workouteri. Bazične vježbe street workouta su sklekovi, čučnjevi, zgibovi, propadanja, penjanja i slično, koje se zatim nadograđuju i povezuju dok ne dođemo do pravih malih akrobacija. Beat street workout, to je znači samo osnova, znači zgib, propadanje, dip i sklek, znači. To je bit ovo osnova. Znači ovo recimo sve što je handstand i to je samo elementaža. To nije workout, znači to je element i samo neka vrsta recimo šlaga na tortu, znači. A ovo sve ostalo, ovo je najbitnije, znači taj street workout, da se čovjek vježba i da se sjeća dobro, znači. Cijela priča o street workoutu krenula je iz Amerike, gdje se sličan program nazivao još i ghetto workout. U Hrvatskoj se prvi put pojavio prije 2,5 godine, te od tada svaki dan uzima sve većeg maha kako među mladima, pa tako i među starijim vježbačima. No ako želite izgledati kao naši sugovornici, pred vama je mnogo posla. Trebao bi raditi nak duži period godina. Baš kako sam rekao, znači mora postati filozofija način života. Tako sam ja i svog brata ufurao to, tak i svi ovi dječji koji su tu tak su počeli. Znači samo treba ući taj neki ritam konstanta najbitnije, da se čovjek, kako sam rekao, baš da živi to recimo. Ne treba biti 100% tome, ali samo da dođe, dosta je pol sata i to je to. Ako se i sami želite okušati u nekim od ovih vježbi ili akrobacija, poželjna je i odgovarajuća tjelesna težina, koja nikako ne bi trebala prelaziti 90 kg. Također krenite s jednostavnijim elementima i vježbama prema složenijima, kako bi izbjegli ozljede i trajali što duže u sportu kojeg volite. Ako ne znate koju knjigu ponijeti na more, i tu ćemo vam pomoći. Slijede preporuke knjižnice. Pa evo, dragi roditelji, za one najmlađe napravila sam jedan izbor iz naše stručne literature za djecu, a to je serija slikovnica i zbirka Kako naučiti crtati. Evo, svako dijete može uz jednostavne upute iz ove knjige naučiti crtati, jer s nekoliko osnovnih oblika i najmlađe dijete moći će nacrtati neku domaću životinju kao što je na primjer mačka, pas, neki junak iz stripa kao što je Batman ili Spider-Man, neko vozilo, kamion ili bager, ili neko kukca, leptira, bumbara, mrava. Pa evo, topla preporuka, jer lijepo je vidjeti da i dijete koje možda nije rođeno sa nekakvim likovnim umjetničkim talentom može uspješno nacrtati nešto što poželi iz ove zbirke. Klasika hrvatske književnosti Zlatka Krilića djeca su već upoznala čitajući lektiru Zagonetno pismo, Zabranjena vrata, i ja se nadam da su primijetila da on je izuzetno zabavan, da ga je lako čitati i izuzetno kvalitetan pisac. Pa evo, ja bi za ove školske praznike preporučila školarcima da pročitaju Velikog zavodnika na prvom sudaru. To je u biti zgodno, jer je to izbor kratkih ljubavnih šaljivih priča iz knjige Veliki zavodnik i Prvi sudar. Pa evo, bilo bi zgodno da pročitaju, da se zabave i da malo možda i nešto nauče kako se to treba ponašati kod prvih sastanaka, prvog zaljubljivanja i tako. Danas u 6:30 imam sastanak sa Anom. Sudar. Sudar, čvenk, randevu, dar su, sastanak, spojit, date, sve to imam danas s Anom. Danas. S pripremama sam počeo odmah nakon objeda. Prvo sam napravio plan. Bez dobrog plana nema uspjeha. Dakle, ovako, kad se nađemo, ja ću
ja ću, ma što ću ja, poljubit ću je, pa da, poljubit ću je, usta. Ne, možda ne valja odmah navaljivati na usta, treba početi od obraza, pa da, poljubit ću obraz u lijevi, jer će ona doći ovako s desne strane, pa će ovako malo se nagnuti, malo ću nagnuti glavu i poljubit ću smok u lijevi obraz, a onda ću reći, bok mala, tako, tako ću joj reći, a onda ću je zagrliti, oko vrata ću je zagrliti, ma ne, uhvatit ću je za ruku, ovako, ma ona će mi biti s desne strane, pa ću ja ovako uhvatiti za njezinu lijevu ruku svojom desnom rukom, a onda ću povesti u šetnju. A dok budemo šetali, pričat ću je nešto šaljivo, ona će se smijati i bit će sretna. I usput ću je poljubiti jedno 5 puta, ne 6. A onda ćemo otići u kino, u posljednji red, i tamo ću je zagrliti i ona meni. Za tinejdžere sam izdvojila jednu knjigu slovenske spisateljice Janje Vidmar. Knjiga se zove Bucka. Znači, to je priča o jednoj 15-godišnjakinji, Urši, koja ima problema sa hranom. Znači, kao i većina današnjih djevojaka, želi biti vitka i točnije, kada pročitamo knjigu, otkrićemo da li Urša želi biti vitka ili njezina mama želi da Urša bude vitka. Evo, znači, cijeli jedan niz problema iz svakodnevnog života možemo otkriti čitajući ovu knjigu. Cijeli dan gladujem, a onda se nažderem i bljujem. Još uvijek sam debela kao, htjela sam reći, kao svinja. Doktor je klimnuo glavom. Osjećaš li se već dugo tako? Osjećaš li već dugo taj poremećaj? Pa to nije poremećaj, to je način života. A tko to kaže, podigao je obrve. Pa Dunja, priznala sam. Ljuta jer se skrivam iza nje. A tko je ta Dunja? Pa mama, promrmila sam. Ali u zadnje vrijeme samo još gladunje, od povraćanja me zamara. A koliko kila imaš? Dobra ga, uvijek isto pitanje. Pa previše, 43. I bilo bi to sve za danas. Veliki i mali uzimaju malu ljetnu stanku, pa se vidimo ponovno na jesen. Do tada budite dobri, a ekipa naše emisije želi vam dugo, toplo i bezbrižno ljeto. Vidimo se!